Dixieland band Bjelovar posebno će pamtiti sudjelovanje na 3 bala naših dragih gradišćanskih Hrvata u Beču. Nažalost, dugogodišnja tradicija ove posebno vrijedne kulturne manifestacije prekinuta je ovom nesretnom pandemijom. Svi se nadamo da će to ipak proći i da ćete, zahvaljujući vašim vrijednim organizatorima, nastaviti i dalje ovaj poseban kulturni događaj za sve Hrvate. Neka vam je sa srećom. A kao bivši peljač zbora Otvorena srca, želim još nešto da kažem.